kune, ja prihvaćam jedno i drugo. I za sad je sve ok. Da, je. Tako smo ih i u eure pretvorili. Ali morali su zaokružiti neke izbore da vam uživali. Pa jesu, ja juče sam uživio. Više sam uzeo eura nego kuna u popova. Aha, ali vidim da ovdje još uvijek imate. A kako vam ljudi učešće?